Lijepi pozdrav iz slagalice, dobrodošli u novi tjedni savjet. Danas za vas imam jedan kratki video na kojem ćete vidjeti kako vrlo jednostavno i uvijek brzo složiti bilo kakvu majicu. Trik je u upotrebi časopisa, odnosno neke tanje knjige, dakle predmeta koji ima jednaku širinu, onu koju ste odabrali da vi želite za širinu složenih majici na svojim policama. Vidimo se sljedeći tjedan. Lijepi pozdrav iz slagalice.